Poštovani gledalci, nastavljamo sa panoramom Pančeva i jedna lepa i zanimljiva priča nas stiže iz opštine Kovačica. Tačnije, tradicionalni dani padine se organizuju i ove godine, organizatori su spremili veoma bogat program. Manifestacija počinje u subotu, 5. augusta i traje do 10. septembra. Šta će sve biti na programu, saznaćemo od Vladimira Halaja. On je član organizacionog odbora. Vladimire, želim ti dobar dan i dobro nam došao. Hvala vam, bolje vas našao. Kao što sam i rekao, tradicionalni dani Padine i ove godine se organizuju. Kao organizatori ste spremili veoma bogat program. Manifestacija počinje 5. avgusta, tačnije sad u subotu i to je jedna sportska manifestacija. Da, u pitanju je memorijalni turnir futbala u Padini. Turnir se zove futbalski turnir Miroslava Kovača-Kovina, u sećanje na bivšeg predsjednika futbalskog kluba Dolina iz Padine Miroslava Kovača i tu dolaze zaista mnogo ekipa I, imamo ekipe i, čak i iz Beograda iz, naravno iz Pančeva iz cele opštine Kovačica tu se deca naravno druže ali što mene, što mene najviše fascinira zaista e, ljudi to doživljavaju kao da igraju seniori <laughs> dakle to se to se tako navija da ja zaista nemam reći. Tako da je atmosfera prava. E, moram da pohvalim program ove godine. Stvarno ovaj, na, na zavinom nivou ste sve to organizovali. Veoma e, bogate e, manifestacije ćete imati. Biće tu i izložba naivnog slikarstva, po čemu je opština Kovačica, ali Padina i tekako poznata, ali takođe i izložbe dokumentarnih fotografija. Da, naravno spremili smo, spremili smo izložbe naših na, najboljih i najpoznatijih naivnih slikara, što mladih, što ovih starih što bi se reklo iz old school. Mm -hmm. Tako da može se to vidjeti i na internetu, ali ja mislim da bi bilo najbolje da ljudi dođu i uživo to vide, bit će i razne fotografije koje su zaista ono baš prave arhivske, da ljudi imaju nekakav doživljaj kako, je, kako se nekada živelo i kakvi su nekada bili običaji. Tako je. 19. augusta za sve ljubitelje dobre muzike ste spremili bogat ovaj muzički program. Predstavit će se lokalni bendovi, ali također eto, za kraj će biti koncert Deus Band. Da, pre, samo da napomenem da je predgrupa, predgrupa Amadeus Benda je Simpli akustično, momci su iz Renjanina i zaista dobro sviraju. Isto, isto tako sviraju rok i pop muziku uglavnom domaću I onda, i onda ide nastup Amadeus Benda da bi posle, da bi posle tog koncerta isto nastupi, nastupili Simpli Akustično. Može se reći da je Amadeus band kod nas jako popularan. Ja se uh -huh. sjećam kad sam počeo da izlazim u grad sa 14-15 godina da ja mislim da nisu tad, nisu tad nastali. Stariji je to band, ali sjećamo se da smo jako, jako voljeli njihove pesme i to se, to se još uvijek nastavlja kod nas, što bi se reklo. Takođe samo da napomenem 18. augusta je također isto bogat kulturno-umetnički program koji organizuje folklorno udruženje Suncokret mm -hmm. sa naravno gostima iz Srednjeg Banata, iz Janošika i Hajdučice. Tako da isto pozivamo ljude i na taj program da vide isto malo slovačku muziku i slovačke običaje. Tako, imat ćete goste, kao što ste rekli, iz drugih slovačkih mjesta. Pretpostavljam da i gosti slovački će biti prisutni na, na danima padinja. Naravno, naravno. E, što bi se reklo, jako, jako je to teško organizovati. Pogotovo, pošto mi smo jako, po tradiciji, jako smo gostoljubiv narod e, i želimo kad nam dođu gosti, želimo da sve bude, što bi se reklo, perfektno. Mm -hmm. E, pogotovo muzika, hrana a, i, da se, i da naravno gosti e, odu zadovoljni. I očekujemo tu malu tenzija ali to je normalno. Ja mislim da će sve biti u najboljem redu. Verujem da će tako i biti. Mislim, svake godine ovaj, dokazujete da, da, da možete to sve lepo i dobro da organizujete. Kada smo već spomenuli hranu, moramo da kažemo da će za sve ljubitelji gastronomije ove godine biti organizovana tradicionalna gula jada, svakako jedna manifestacija koja raste iz godine u godinu i svake godine sve veći broj ekipa se prijavljuje za, za ovo takmičenje. Pa da, tu se ljudi, ljudi druže Što bi se reklo, kad nekog, kod nas se kaže, kad nekog ne vidiš cijele godine, prijavi se na gulaš i jadu i tamo ćeš da ga sretneš. Tako da, to je, to je, to je prosto neka tradicija ja misl, koja će uvijek da opstane. Tu se, tu uglavno ljudi kuvaju, pričaju, ne znam, svakojake teme su tu. Tako da, a i to traje po 6-7 sati, tako da to je, to je zaista nešto posebno. Ja bih samo želio da napomenem još jednu manifestaciju koja je, kako da kažem, koju smo uveli tu. Mm -hmm i a koja će, koja će tek da raste kao i gulaš jada, a to je pivski maraton. <laughs> Aha, znači <laughs> tako, toga će biti. <laughs> i, to, I, toga će biti, tako da sva što se mladi ljudi danas dosete. Ove godine vredne članice udruženja žena iz Padine organizuju i svoju tradicionalnu tortijadu, a ujedno one obeležavaju ove godine jedan veliki jubilej, tačnije 100 godina od da. osnivanja prvog udruženja žena u, u Padini. Da, može se, može se reći da bi kako da kažem Slovaci u Padini su uspjeli da očuvaju svoju kulturu jako dobro, ali moram da napomenem da bez tog udruženja žena to ne bi bilo to. Mm -hmm. I ono što, sam, ono što sam primetio kod svakog naroda jeste da su žene uglavnom te koje očuvavaju tradiciju i kulturu svakoga naroda, pa tako i kod nas Slovaka. Jer one to, one to iskreno vole i udruženje žena i spalina je prosto prave to, toliki broj izložbi i tolik, pišu toliki broj knjiga izdaju toliki broj knjiga da uh, čovjek prosto na to ne može da ostane na ravnodušan. Mi im dugujemo zaista jednu veliku zahvalnost. Tako je i ono je najbitnije ono što se trude da, da prenose tu tradiciju i kulturu iz generacije na da. generaciju padine. to svakako možda jedan e, veliki poziv da posjete e, njihovu etno kuću. Ove, one su stvarno to majestralno sredili. Da. Ja sam imao prilike prošle godine da, da, da budem tamo kod njih i, i, i stvarno tamo nekako taj prostor odiše tom slovačkom kulturom i tradicijom je to stvar kako Da, i kad se uđe u taj etno dom, koda se. da koda smo se vreme vratili sto mm -hmm. godina unazad. Tako je. Biće obeleženi jubilej od sto godina od osnivanja prvog čitalačkog kluba i to je svakako jedan lep jubilej koji vredi obeležiti. Da, u pitanju je 48. 48 susret, babinko susret. Obeležava se, obeležava se također i stogodišnjica osnivanja čitalačkog kluba i organi, tu je organizator opštinska biblioteka Ogranak Padina. Uh -huh. e, to, se, to se naravno isto održava svake godine e, i naravno Padin, Padina zaista može da, može da se pohvali bogatom e, kulturom što se tiče, što se tiče toga što se tiče poezije. Svečana akademija organizacije mesne zajednice rezervisana je za 10. september i na taj način nekako ovaj, svečanom akademijom se i završava celo ovo obeležavanje ovogodišnjeg dana padine. Da, to je uvek tako bilo. Može se reći, mjesec, dani padine traju mesec dana i ako je taj treći vikend u augustu, je kako da kažem, najznačajniji jer se tu velika većina ljudi okuplja, ali tog 10. septembra završavamo uvek e, tom manifestacijom, svečanom akademijom i kulturnim programom. Nekad je to bilo u Domu kulture. E sad, e, trudi, e, iako sad nemamo Dom kulture, trudimo se da to, bu, da, da to bude zaista na jednom pristojnom i velikom nivou. Mm -hmm. I da bude sad razmišljamo ako, ako nas vreme posluži da to bude možda i na otvorenom. Mm -hmm. Što bi se pokazalo kao odlično. Naravno. Svakako, kao što ste rekli, mjesec dana traje ova manifestacija. Nije lako sve to organizovati. Ima dosta, ovaj, dosta manifestacija na programu. Pretpostavljam da, da je tu dosta rada i da nije lako držati sve pod kontrolom do kraja manifestacije. Pa, može da se kaže, pogotovo, pogotovo što isti, isti broj ljudi učestvuje u više tih manifestacija. Mm -hmm. Tako da, kao, kao i sam učesnik mnogih tačaka tu, mogu da kažem da bit će, kako da kažem, bit će tenzija, bit će nervoze, ali kad se to sve završi, bit će također i osjećaj nekog, osjećaj nekog zadovoljstva što se to još uvek održava i očuvava. Tako je. E, ali ono što je pohvalio se svakako da imate dobru saradnju. Ovaj, e, postoji dobra saradnja između institucija, udruženja. Tu je mesna zajednica, udruženje žena, e, članovi Doma kulture. Znači svi ste se okupili na jednom mestu i svakako mora manifestacija da bude uspješna. Da, naravno. Kao, sad tako u šali da kažem, kao i naravno svi ljudi u Srbiji i na Balkanu. E, I mi se cele godine onako delimo, mm -hmm. <laughs> ali, kad, ali u najvažnijem trenutku mi, mi se ujedinimo i želimo da sve ispadne u najboljem redu. I to je najbitnije i uspevate tako svakako. Je. U tome za sam kraj ostaje nam još jednom da pozovemo sve naše gledalce da posjete ovaj padinu, da posjete manifestaciju Dani Padine. Da, pozivamo sve ljude da dođu i da se lepo provedu. Tako je. Za sam kraj, Vladimir, ostaje mi da ti se zahvalim na izvanom vremenu. Svakako želim da nastavite ovakvom tempu i da sve ove manifestacije budu ovako uspešne kako ste i isplanirali. Pa eto, svakako vidjet ćemo se od 5. augusta do 10. septembra u Padinu. Bože zdravlja. Hvala još jednom. Hvala i vama.